Naložnicom. Hrvatska vlada, imenovani novi ministri. Zastupnički dom Hrvatskog sabora donio deklaraciju o okončanju mandata UNPROFOR-a. Obilježena 50. obljetnica oslobođenja nacističkog koncentracijskog logora Auschwitz. Nastavljaju se ruski napadi na glavni grad Čečenije Grozni. Nevrijeme u zapadnoj Europi. Cijenjeni gledatelji, dobar večer. Predsjednik vlade Nikica Valentić na jutrošnjoj konferenciji za novinare objavio imena 5 novih ministara te zamjenika ministra kulture. O svemu se još treba izjasniti Hrvatski sabor, koji je inače danas imao nekoliko vrlo zanimljivih točaka na dnevnom redu. No krenimo redom.